Bok! U obraćenju često puta Šeksa spominjem njegovim kodnim imenom, to je Sova. Sova je kodno ime Vladimira Šeksa još za vrijeme hrvatske vlasti, odnosno iz prvih godina slobodne Hrvatske, dato od strane hrvatskih obavještajnih službi. Obzirom da predsjednik Tuđman u Sovu nije imao povjerenje, radne kudbe pod kodnim imenom Dejan i kolega. Postojala je osnovana sumnja i da je suradnik KOS-a, obzirom da se nisu otvorili arhivi kontraobavještajne službe u Beogradu, to ostaje još pod velikim upitnikom, odnosno čeka se odgovor da li je Dejan kolega iz Sova bio i suradnik kontraobavještajne službe Jugoslavije. Dakle, kad se otvara arhivi u Beogradu, i na to ćemo dobiti odgovor i pitanje. Cijeli svoj životni vijek Sova, kolega i Dejan je igrao na više strana i za više strana. Dakle, sjedio je na više stolica, pa kako je vrijeme prolazilo, prelazio sjedne na drugu stolicu. Sad, pred smrt, prije 80 nešto godina, želi kontinuirano zadnjih godina, znajući koje kakve dužovine koje mu pišu drugi, retuširati svoju povijest. Razotkrivanje. Hrvatska javnost zna tko je i što je on. Na svojoj sam koži najbolje osjetio koji je sistem, sustav rada Sove i nedvosmisleno sam došao do zaključka, dakle, bez ikakve dileme, i da Sova se može dičiti imenom i ulogom hrvatskog Berije. Svi vi znate ko je bio Berija za vrijeme Sovjetskog saveza. Njegova uloga je kroz cijeli životni radni vijek bila takva. Gradio Vladimir Šeks, zvani Sova. Našao lažnog svjedoka protiv mene 2005. godine. Osobno ga primao i brifirao u Hrvatskom saboru. Njegov posjetitelj u Hrvatskom saboru je još četiri se i koncem 2005. godine brifirao kručkog svjedoka protiv mene, što je bio pokretač mog političkog progona koji traje sve do današnjeg dana. Osim imena Javnaka, tvrdi i ta tadašnja, ta tradicija. Mi se sve sigurno saslušali sudu letos. O tome svjedoče svjedoci, o tome su ispitani na sudu ovoga ljeta. Postoje zapisnici i njihova svjedočenja. Koji je motiv, recimo, Jarnaka, recimo, Josipa Sesara, da lažno svjedoči? Isto tako Ivice Šole, kojim je Luka Bebić osobno prepričao kako je tekao moj progon. Živi što dulje, kako bi doživio svoje potpuno razotkrivanje. Hrvatska javnost i buduće generacije znaju i shvate tko je bio Vladimir Šeks,